Oni su prva generacija gimnazijalaca forenzičara i svoj su laboratori otvorili za javnost. Zadatak bio da saznamo čije je krv na mjestu zločina. Ovdje imamo uzorke svačije krvi. Ovo je žrtva osumnjičenik 1, osumnjičenik 2 i ovo je sa mjesta zločina. I njih smo kapali u svaku od ovih i ovdje smo imali reagense koje smo dodavali. Gdje smo gledali kakva će se promjena nastati. Učenici novog prirodoslovnog programa gimnazije, koji dodatan naglasak stavlja upravo na sadržaje iz kemije, biologije i fizike, dio onoga što na nastavi uče prezentirali su svima. Damo ljudima da promuškaju zaprati vodu u ustima, dodamo neke otipine deterđenta i natrijevog klorida i nakon nekog vremena i uz etanol dobijemo njihovu zapravo taj DNA koji se može jasno vidjeti ako su dobro obavili pokus. Izabrao sam taj smjer jer me, aj mislim, sve nas kolege su nas privukli prirodni predmeti. I do sad mi se jako sviđa i daje nam mogućnost školovanja na drugim, na fakultetima prirodnih predmeta i evo, jako je zanimljivo. Veliki je interes za taj novi prirodoslovni smjer i mislim da je to baš nešto što je našoj gimnaziji trebalo. Ono što je možda važno znati da naš postojeći prirodoslovno-matematički smjer ostaje i dalje. Predstavljanje svih smjerova školskih aktivnosti i projekata organizirano je u sklopu Dana otvorenih vrata gimnazije Matija Mesić, koji je u prvom redu bio namijenjen učenicima završnih razreda osnovnih škola. Da gimnazijalci nisu samo dobri kemičari, potvrdili su i mladi košarkaši, programeri i predstavili svoje najbolje uratke. Naš prvi projekt je bio taj mini basket, kao što ga vidite. Bavili smo se u biti da broj rezultat kada je zabijen pogodak i to je jedna glavna atrakcija sada ovdje. Atrakcija je bilo još jer ova škola, kako je istaknuto, izvrsnost njeguje na svim područjima. No osim izvrsnosti, naglasak je i na vrijednostima, što jako dobro znaju članovi volonterskog kluba Carpe Diem. Volonterski klub je osnovan 2015. godine, trenutno broji oko 56 članova. Dakle, uključeni smo u razne humanitarne akcije koje, dakle, neke od njih sami organiziramo. Sad smo, dakle, uključeni i Marine obroke, na primjer, prikupljamo donacije za izbjeglice iz Ukrajine i slično. U ovoj školi nije zapostavljena niti umjetnost koja se spaja i sa suvremenim tehnologijama, pa učenici mogu pohađati primjerice sate digitalnog oblikovanja. Na tom digitalnom oblikovanju koristimo Autodeskov alat Tinkercad i vrlo brzo to učenici savladaju već u prvom polugodištu, u drugom polugodištu već kreiraju avione, dronove. Zapravo jedan od razloga zašto je zanimljivo je zato što je poprilično jednostavno za bilo koga da shvati i jako je zabavno i uz par sati rada mislim da svi mogu shvatiti osnovne koncepte digitalnog oblikovanja i time mogu stvoriti i kreirati zapravo što god žele i to dodaje upravo tom veselju izradi tih 3D modela. Priliku da nešto ispišu na 3D pisaču dobili su i učenici osmih razreda koji su došli u posjet. Mjesto u gimnaziji pronalaze i umjetničke duše kao što je Ana. Smatram da u gimnaziji ovoj mogu dobiti nekako najbolju potporu za maturu kasnije, a kasnije i za fakultet. I onda kasnije, ako se čak i predomislim, mogu birati hoću li za neki grafički dizajn ili ću se baviti slikarstvom. Da gimnazija uistinu pruža mnogo pokazuju i brojni Erasmus projekti, ali ne samo oni. S Portugalom i Rumunjskom primjerice povezali su se kroz projekt Cipelice pričalice, kojemu je tema bila empatija. Znači, mi smo prvo sa učenicom malo popričali o empatiji i onda smo počeli slikati cipelice, oslikava stare patike i stare cipele, gdje su djeca to sa oduševljenjem prihvatili. Rezultat izgleda ovako. U kojem se smjeru škola razvije najbolje potvrđuju zadovoljni učenici. Podršku u radu škole pruža i Brodsko-posavska županija, a dobar rad, nada se ravnateljica, prepoznaće i buduće generacije. Mi kao osnivači, znate i sami, svake godine zajedno sa našim ravnateljima predlažemo strukturu upisa definitivno sukladno potrebama tržišta rada. Ovi programi koje imamo ne samo ovdje danas u gimnaziji i u drugim našim strukovnim školama su nešto što je potrebno gospodarstvu Brodsko-posavske županije. Već prošle godine je zapravo interes, barem nemamo opadanja, barem stagnira ta tendencija opadanja,
ali vjerujem da će ove godine biti puno veći interes i da će biti veći interes nego što ćemo imati mjesto za upisati. Dobrodošlicu budućim učenicima šalju i oni sadašnji. Definitivno bih preporučila da upišu gimnaziju zato što daje dosta dobru podlogu, jer sve škole srednje pišu apsolutno istu maturu, pa mislim da je najbolje gimnazivo ako neko planira nastaviti. Pokazali su gimnazijalci prilikom dana otvorenih vrata i svoju drugu stranu i sve začinili bogatim kulturno-umjetničkim, ali i zabavnim programom.